izvan mreže. Pixel! Striker! Pixel! Tako si mi nedostajao. Gdje si bio? Pixel, otkud ti ovdje? Mislila sam da si umro. I jesam. Molim? Kako onda mi razgovaramo? Jesam li ja isto mrtva? Pa ne bi mogla biti ovdje, osim ako... Moraš ići odavde. Striker, što se događa? Ne razumijem. Ovo je oblast noćnih mora. Kako si dospjela ovdje? Ja ne znam. Imala sam užasne noćne more. Pehar? Pehar! Zlatni pehar! Da, samo se stvorio u mojoj torbi. Riješi ga se, Pixel. Zakopaj ga. Baci ga u rupu, nije me briga. Dok god je tu, ti si u opasnosti. Opasnosti? Od čega? O čemu ti to pričaš? Nemam vremena objašnjavati. Moraš se probuditi, Pixel, probudi se! Striker, plašiš me! Moraš se probuditi prije nego što te ona pronađe. Ona? Kome ti pričaš? Joj meni, joj meni! Netko ima malu zabavu za stigmote! Stani iza mene. A mene niste popali! Tko je ona? Ljubim izopćenike! Krivi odgovor! Hej, mali stigmote! Hoćeš vidjeti nešto zabavno? Što se događa? Ovo je alarm za probaj osiguranja. Ko je tamo? Lucius, kapetan Ravensa. Upucaj ga već jednom! Ne, prilično sam siguran da je to loša ideja. Otvorite mi kapiju. Ići ću ja porazgovarati s tim tipom. Što ti misliš? Mali stigbot misli da ga može srediti. Središnja straža zapovjedništvu! Otvorite kapiju! Ovo neće dobro završiti. Pretplati se.